U ime Otca i Sina i Duha Svetoga, Gospodi s vama. Draga braće i sestre, dragi župljani, dragi prijatelji koji nas pratite putem društvenih mreža, po peti put smo danas nedjeljom bez naroda, ali unatoč tome s vama, nadamo se da će uskoro prestati i ova izolacija i da se vide znakovi popuštanja. Pa s tim uvjerenjem započinjem ovo sveto misno slavlje kao hod uskrsnoj vjeri zajedno kako su to činili prva crkva i prvi učenici. Pokajemo se za svoje grijehe. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da se griješim bilo mnogo djelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas da djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našem. Smilova nas se mogući Bog, otpusti nam grijeh i naše, prevar nas u život vječni. Slava Bogu na visini. I na zemlji mi ljudima dobre volje. Hvalimo te, blagoslivljamo te, klanjamo ti. Bože, Otče svemogući, Gospodine Sine jedinorođeni, Isuse Hriste. Gospodine Bože, Jaganče Boži, Sine Otče, koji od uci baš grijepe svijeta, smiluj nam se, koji oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu, koji sjediš desne Otcu, smiluj nam se, jer ti si jedini svet, nisi jedini Gospodin. Ti si jedini svevišnji, Isuse Hriste. Sa svetim duhom, u slavi Boga Otca, pomolimo se, Bože vječnog milosrđa,
Ti svake godine vazveni slavljem užižeš vjeru svoga svetog naroda. Umnoži nam milost da sve dublje svaćamo što je krst koji nas je oprao, što je duh koji nas je na novo rodio, što je krv koja nas je otkupila. Po Gospodnu našem Isu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vijekova. Čitanje dijela apostolskih. Braća bijahu postojana u nauku apostolskom, u zajedništvu, lomljenju kruha i molitvama. Strahopoštovanje obuzimaše svaku dušu. Apostoli su činili mnoga čudesa i znamenja. Svi koji prigrliše vjeru bijahu združeni i sve im bijaše zajedničko. Sva bi imanja i dobra prodavali i porazdijelili svima, kako bi već tko trebao. Svaki bi dan jednodušno i postojano hrlili u hram, u kućama bi lomili kruh, te u radosti i prostodušnosti srca zajednički uzimali hranu, hvaleći Boga i uživajući naklonost svega naroda. Gospodin je pak danomice zajednici pridruživao spasenike. Riječ je Gospodnja. Spasenje odzvanja šatorima pravednika. Gospodnja se proslavi desnica. Graditelji postade kamen za glavni. Gospodnje, to je djelo, kakvo čudo u očima našim. Ovo je dan što ga učini Gospodin. Kličimo i radujmo se njemu. Zahvaljujte Gospodinu.
Čitanje prve poslanice svetoga Petra Apostola. Blagoslovljen Bog i Otac, Gospodina našega Isusa Krista, koji nas po velikom milosrđu svojemu, uskrsnućem Isusa Krista od mrtvih, nanovo rodi za životnu nadu, za baštinu neraspadljivu, neokaljanu i neuvelu, pohranjenu na nebesima za vas, vas koje snaga Božja po vjeri čuva za spasenje, spremno da se objavi u posljednje vrijeme. Zbog toga se radujte, makar se, ako treba, sada malo i žalostite, zbog različitih kušnja da prokušanost vaše vjere, dragocjenija od propadljivog zlata, koje se ipak u vatri kuša, stekne hvalu, slavu i čast o objavljenju Isusa Krista. Njega, iako ga ne vidjeste, ljubite. U njega, iako ga još ne gledate, vjerujte. Te klikćete od radosti neizrecive i proslavljene, što postigoste svrhu svoje vjere, spasenje duša. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Aleluja, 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 aleluja. Jer si me vidio, Toma, povjerovao si, govori Gospodi, blaženi koji ne vidješe, a vjeruju. Aleluja, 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 aleluja. Gospodin s vama. Čitanje svetog evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. Kad bi uvečer onog istog dana prvog u tjednu, a učenici od straha od Židova zatvorili vrata, dođe Isus i stade u sredinu i kaže im: mir vama. To rekavši, pokaza im ruke i rebra i obradovaše se učenici vidjevši Gospodina. Isus im tada ponovno reče: mir vama. Kao što mene poslao Otac, ja šaljem vas. To rekavši, dahne u njih i kaže im: kojima otpustite grijehe, otpuštaju im se, kojima zadržite, zadržani su im. Ali Toma, zvani Blizanac, jedan od dvanaestorice, ne bijaše s njima kad dođe Isus. Govorahu mu dakle učenici: vidjeli smo Gospodina. On im odvrati: ako ne vidim na njegovim rukama biljega čavala i ne stavim svoj prst u mjesto čavala, a ako ne stavim svoju ruku u njegova rebra, neću vjerovati. I nakon 8 dana njegovi učenici bijahu opet unutra, a s njima i Toma. Dođe Isus kroz zatvorena vrata, stade u sredinu i reče im: mir vama. Zatim će Tomi: prinesi prst svoj ovamo i pogledaj mi ruke, prinesi ruku svoju i stavi je u rebra moja i ne budi nevjeran, nego vjeran. Odgovori mu Toma: Gospodin moj i Bog moj. Reče mu Isus: budući da si me vidio, povjerovao si. Blaženi koji ne vidješe, a vjeruju. Isus je pred svojim učenicima učinio i mnoga druga znamenja koja nisu zapisana u ovoj knjizi, a ova su zapisana da vjerujete: Isus je Krist, Sin Božji, i da vjerujući imate život u imenu njegovu. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste.
Drage braćo i sestre, dragi Kristovi vjernici, ovo je 8 dana poslije Uskrsa, mali Uskrs kako se zove, Papa Ivan Pavao II. Sveti proglasio ovu nedjelju i nedjeljom božanskog milosrđa. Ono što smo čuli u prvom čitanju iz Djela apostolskih, koji nam govore o prvoj zajednici oko apostola, koji su činili mnoga čudes, ali zajednica je bila udružena u molitvi i u tom bratskom zajedništvu slavila Euharistiju, razmišljala. Ali ono što nekako nam je u prvom planu, jeste da ta zajednica nije ostala samo na mislima, riječima, nego je dijelila sva dobra, koliko je kome trebalo, prema potrebama, ne ono što bismo rekli danas linearno, svima isto, nego prema potrebi svakog, imajući povjerenja, da će svatko biti onaj takav da neće uzimati više nego što mu treba. Taj ideal pravednosti, taj ideal zajedništva ostao je kroz cijelu povijest kao izazov kako bi trebalo u stvari upravljati dobrima i kako bi trebalo pravedno raspolagati materijalnim dobrima, da ne bi neki se bogatili, drugi ostali siromašni, i to na jedan nevjerojatno nepravedan način. Jednako tako, mi moramo se, osim oslobađanja te pohlepe za materijali, moramo oslobađati svakoga zla i grijeha. Sakramena svete ispovijedi, koji evo ne možemo zbog koronavirusa ni imati, crkva je preko kongregacije, svete kongregacije, oslobodila vjernike te obveze ispovijedi, neka svatko u svom srcu nađe pomirenje s Bogom, neka nađe praštanje, a naknadno ćemo se moći i sakramentalno ispovjediti. Ono što je važno jeste da nikad ne stanemo, da tražimo mir uskrslog Gospodina koji je iz današnjeg evanđelja po Ivanu se pojavio prvi dan u tjednu među učenicima kroz zatvorena vrata i donio im mir. Poput njih moramo ga uporno tražiti. Iako mislimo da ga poznamo odavno, još od malih nogu, ne opažamo da je to znanje naše uvijek površno, uvijek djelomično, uvijek nekako neispunjeno znanje, a Isus je dinamičan. Do njega se može doprijeti samo ako se neprestano hoda k njemu, ako se neprestano borimo za njega, ako neprestano koračamo putem kako nas evo i crkva uči, ali može svatko uz to imati svoj put i tražiti. Ono što je važno opet spomenuti, da ne možemo ići za Isusom i služiti druge gospodare. On nas je učio da ne možete služiti Bogu i bogatstvu. Ne možete služiti dvojici gospodara. Naša sigurnost mora biti u Bogu. Naše spasenje ne donosi svijet, jer bi to bilo idolopoklonstvo. Ne materijalno, nego naše spasenje jeste duhovna kategorija. Vrlo lijepo svjedočanstvo ovih dana dala nam je vodeća epidemiologinja Alenka Markotić, jedna iz onoga našeg stožera protiv koronavirusa, koja moli krunicu, iako se bori i lijekovima protiv virusa, jer zna i kad se izliječimo da će trebati
još uvijek duhovne snage i da spas od virusa nije apsolutno spasenje i ne može nas samo ono osmisliti, iako je dragocjeno, naravno. Molitva krunice i njoj, ali svima nama daje snagu da onda tražimo putove spasenja, putove one sigurnosti egzistencijalne i duhovne. Osobito sada mislimo na mlade, adolescente, koji tek stupaju u život, a vide njegove mračne strane, težinu, izolacije, samoću, ružne vijesti, prijetnje, katastrofama, i to mlade ljude može lako dovesti u duševna stanja koji bi ih želili sačuvati, da ne upadu u malodušje, u neku nemoć duhovnu, da ne obole. Jedini lijek jeste radosno pouzdanje. Htio bih ovdje citirati papu Franju, koji je o tome jednom lijepo govorio svima. Crkva se mora osloboditi velike opasnosti koja prijeti svakoj osobi u crkvi, svima, a to je svjetovnost. Kršćanin ne može živjeti svjetovnim duhom, ne može služiti dvojici gospodara. Svjetovnost je idolatrija, idolopoklonstvo, ispraznost, prevlast, oholost, a to je idol, a ne Bog. Idolopoklonstvo je najteži grijeh, kaže papa Franjo. Kad mediji govore o crkvi, onda crkvu smatraju samo da su to svećenici, časne sestre, biskupi, kardinali ili papa. To nije točno. Svi smo mi crkva i svi moramo se odricati svjetovnog duha, jer je oprečan duhu blaženstva, Isusovu duhu. Svjetovnost nam donosi zlo. Žalosno je gledati kršćane koji se istodobno ufaju u Boga i u svijet. A ne može se biti i na jednoj i na drugoj strani. To jest, moramo se odreći ove lažne svjetovnosti, jer je njezin izvor ispraznost i oholost, a to je idolopoklonstvo. Tako papa Franjo govori o opasnostima koje nas danas snalaze, da svoj spas vidimo u tehnici, da svoj spas vidimo u znanosti, u ekonomiji, u bilo čemu drugom, a ne spas u Bogu. U ljudskoj mudrosti, u stvari, ne u Božoj mudrosti. Stoga, ako želimo ići za Isusom i dostići taj spas, moramo biti poput apostola u neprestanom razgovoru s Bogom. Bez molitve nećemo shvatiti ovu istinu o duhovnosti. Nećemo razviti svoju vjeru. A nećemo biti ni kadri u svakom bratu čovjeku prepoznati brata, a još manje prepoznati Božiju stvarnost. Bez molitve iz našeg obzora nestaje Bog. Ispunjenje vjere nije samo u njoj, nego se očituje u služenju bližnjima. Evo, ovih dana vidimo divna svjedočanstva ljudi koji pokazuju svojom požrtvovnošću, svojom brigom za bolesne, po bolnicama, osobito po staračkim domovima i tamo gdje su najteži bolesnici, kolika je velika ta žrtva, koliko je važna ta stvarnost koja se ne može kupiti novcem. Stoga, drage braće i sestre, u ovo vrijeme izolacije
ovo vrijeme raznih drugih potreba, još uvijek se vratimo onoj prvoj crkvi koju smo na početku spomenuli, koji su sva dobra dijelili prema potrebama pojedinca. Time se suzbijala sebičnost i želja za bogatstvima. Ovih dana u Španjolskoj, koja je jedna od najugroženijih od koronavirusa, su otkrili da su liječnici plaćeni negdje 1.500 eura. A rekli su, a nogometaši poput Mesija i Ronalda, 100 milijuna eura. I šta, ko će ih liječiti? Oni liječnici ili ovi nogometaši? Koliko god smo se oželjeli sporta i nogometa, vidimo da se pretjeravalo i u tome, da se nije prema potrebama i zaslugama plaćalo ni na društvenom planu, nego prema idolatriji sporta, prema nezasluženim vrijednostima koje je evo, svijet i mediji naturili, a sad se očituje sva nevolja koja proističe iz tih disbalansa u našim odnosima. Ostaje nam molitva, zajedništvo, pravednost i pouzdanje prve crkve kao vodilja, kako i mi danas ovim vremenima izazova trebamo se ponašati i kako moramo zajedno ostati gorljivi u molitvi da vidimo braću ljude i da svaki dan osjećamo Božju prisutnost među nama. Amen. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedino rođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena te stvorena, isto bi. Braći i sestre, s pouzdanja se otecimo Bogu izvoru života, da nas oslobodi malodušja i sumnji, ispuni vjerom i čvrstom nadom. Gospodine, mi smo zajednica onih koji vjeruju tebi. Pomozi nama da i u ovim vremenima izolacije i svakojakih kušnji budemo tvoji svjedoci. Molimo te. U našoj domovini i diljem svijeta mnoga naša braća i sestre umiru i pate od ove zaraze koronavirusom. Oslobodi nam po svojoj milosti. Molimo te. Danas je druga Vazmena nedjelja. Mnoga djeca i mladi se spremaju i na prvu pričest i krizmu. Neka ne prestaju moliti i rasti u vjeri. Molimo te. Obazri se na sve koji sumnjaju u tebe.
Neka im iskustvo samoće i ljudske ograničenosti otvore oči za Tvoju blizinu. Molimo Te. Daj svima koji dvore bolesnike i brinu se o njima duhovne snage i vedrine, kao nagradu što su njima prepoznali Tebe, Krista patnika. Molimo Te. Brojna naša braća i sestre odlaze s ovoga svijeta često bez dostojnog oproštaja. Po svojoj dobroti ih pridruži Tvojim spašenicima. Molimo Te. Primi nebeski Oče molitve ove svoje zajednice u svim kušnjama, obdari nas čvrstom vjerom i radosnom nadom po Kristu, Gospodinu našem. Zemlja uzdrhta i nastao opet mir. Zemlja uzdrhta i nastao opet mir. Kada uskrsne, kada uskrsne, Krist naš Gospodin naš. Molite, braći i sestre, da moja vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu svemogućemu. Primi, Gospodin, žrtvu iz svojih ruku, na hvalu slavu svojega imena i na korist nama i čitavo svoje svijete. Primi, molimo, Gospodine, prinos svojih vjernika. Oni su se priznanjem vjere i krštenja na novo rodili, da je da postignu vječno blaženstvo po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Gore srca. Imamo blagoslovljena. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu. Našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da Tebe, Gospodine, u svako doba, a osobito ovo svečanije slavimo, kad je križ žrtvova naš vazmeni jaganja. On je naime pravi jaganja, koji oduze grijehe svijeta. Svojom smrću on je uništio našu smrt i svojim uskrsnućem obrnuo. I ona živo, stoga sav svijet na krugu zemaljskom klikće zanosno vazmenom radošću, a i višnje sile i s njim anđeoske vlasti zajedno pjevaju pjesmu Tvoje slave, govoreći bez prestanka. Sve
U istinu sveci, gospodine, i pravo je da te sve stvorenje tvoje slavi, jer po svome sinu, gospodinu našem Isu Kristu, djelotvornom snagom Duha Svetoga, svem daje živo sve posvećuješ i neprestano okupljaš svoj narod, da od istoka sunčanog do zapada prinosi čistu žrtvu imenu Tvome. Stoga te smirno molimo, gospodine, udosve se ti mislim duhom posvetove darove, koje ti donosimo žrtveni prinos, da postanu tijelo i krv Tvoga Sina, gospodina našega Isusa Krista, koji nam je povjerio slaviti ova otajstva. One noći kad mi je predano, on uze kruh, tebi zahvali, tebe blagoslovi, razlomi kruh i dade ga učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kaleš, tebi zahvali, tebe blagoslovi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoj je smrt, gospodine, navješta. Tvoje je uskrsnuće stajno. Tvoje slava je zakrišćena. Zato, gospodine, slavimo spomen spasonosne muke Sina Tvoga, veličanstvenog uskrsnuća i uzašaše u nebesku slavu, te iščekujući njegov drugi dolazak, zahvalno ti prinosimo ovu žrtvu živu i svetu. Pogledaj, gospodine, prinos crkve svoje, onu istu žrtvu po kojoj si nam darovao pomirenje, okrijepi nas tijelom i krvlju Sina svoga, ispuni njegovim svetim duhom, te u Kristu budemo jedno tijelo i jedan duh. Učinio nas duh svetim vječnim darom za tebe, da zadobimo baštinu s tvojim odabranicima, s blaženom djevicom Bogorodicom Marijom, blaženim apostolima i slavnim mučenicima i svima svetima koji su živjeli. Uznamo se da će nas njihov zagovor kod tebe uvijek pomagati. Molimo te, gospodine, da ova žrtva našeg pomirenja bude za mir i na spasanje svega svijeta. Crkvu svoju na putu zemaljskom utvrđuju vjeri i ljubavi zajedno sa slugom svojim papom, našim Franjom, biskupom našim Matom i sveukupnim svećenstvom, sa zborom biskupstva i naroda što se ga sebi stekao. Sliši molitve svoje zajednice koja tvoje milošće ovdje pred tobom stoji, sve sinove i kćeri svoje širom svijeta, ti, blagi oče, milostivog sebi privedi našu pokojnu braću i sestre i sve koji prijeđaše tvoje ljubavi svoga svijeta, dobrostivo i primi svoje kraljestvo, gdje se i mi nadamo zajedno s njima živjeti u vječnoj slavi po Kristu našem gospodinu, po kojemu sva dobra svijetu daješ. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Amen. Sada si zajedno, makar udaljeni, ali u duhu, molimo Nebeskog Oca za svakoga nas i za sve naše pojedinačne potrebe i potrebe cijele naše zajednice. Pjevajmo. Oče naš, koji jesi na nebesima, i na nas i opusti nam duga.
Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir ove naše dane, da pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od svih nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljestvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir, Gospodni, bio vas da s vama. I s duhom Tvojim. Mir uskrslog Krista poželimo jedni drugima. Ranca Božjega onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago nama jesmo pozvan na gozbu Jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja.
Molimo se, svemogući Bože, daj da pričest vazmenog tajstva djeluje trajno našoj duši, po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Nekoliko obavijesti, danas je 19. travnja, druga nedjelja Uskrsa ili mali Uskrs. Možete nas pratiti na društvenim mrežama, na našoj stranici, na Facebook stranici, ali i od zadnjeg puta na YouTube, koji se u to imate televizore, s tom mogućnošću možete nas direktno pratiti i na YouTube-u. Svake nedjelje u 11 sati, te utorkom i petkom u 19 sati imamo uživo prijenose iz naše crkve ovdje. Nadam se da signali do vas dobro dopiru i da je tehnički osigurana veza s vama. Pa ako bi negdje zaškripala, nisu zaškripale naše duhovne veze s vama. Zato vas sve pozdravljamo, draga djeco, dragi ministranti, prvo pričesnici, krizmenici, dragi mladi, dragi obitelji, osobito dragi ljudi koji ste u godinama, koji su malo više osuđeni od drugih iznad 65, da su više ograničeni nego drugi, da će uskoro prestati ova pomalo tortura koja evo izgleda nužna, da ćemo se opet okupljati i radosno zajedništvu slaviti Božje tajne. Pozdravljamo i sve vas koji nas pratite, znamo prema povratnim informacijama da nas pratite na svim kontinentima, naši pomorci, osobito na oceanima. Njih također od srca sve pozdravljamo. I sve vas, dragi naši prijatelji, koji ste uključeni u naše molitve, ja kao župnik ovu misu uvijek prikazujem za narod. Do daljnjega, župni ured je isto tako ograničen, ali za sve potrebe uvijek smo dohvatljivi telefonski. Završavajući ovo nedjeljno slavlje, drage braće i sestre, još jednom poželimo srce prve crkve, ali snagu vjere koja je, evo, 2000 godina izdržala sva iskušenja i uskrsli pobjednik nad svim iskušenjima je pred nama. Neka nas prati njegov blagoslov. Gospodin s vama, blagoslovio vas mogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Aleluja, aleluja. Bogu hvala.